Iz Zagreba odlazimo u Francusku, odlazimo u Strasbur, u kojem upravo zasjeda Europski parlament. Tamo nas čeka moja kolegica Nina Kljenak. Nina, niz teških i važnih tema za europarlamentarce i za cijelu Europsku uniju u ovim vremenima obilježenima brojnim potresima koje je izazvala ruska agresija na Ukrajinu. Tako je, Domagoj, de facto ovo je ratno vrijeme i što se tiče zemalja članica Europske unije, nije to samo ukrajinski rat, kako se voli naglašavati, i pomoć Ukrajini je svakako i moralno i geopolitičko pitanje, odnosno imperativ. Sa mnom u društvu eurozastupnik iz redova SDP-a, gospodin Tonino Picula. Evo, dobar dan i hvala što ste mi se pridružili. Hvala vama na pozivu i pozdrav svima koji nas gledaju. Na samom početku prvo jedna tema iz Lijepe naše, uhićenje HDZ-ovog župana i trojice policajaca u ovom slučaju. Pa mislim da nakon privođenja ministra na dužnosti, evo sada i privođenje župana koji je na dužnosti, svakako predstavlja na neki način nastavak propitivanja odgovornosti političara u izvršnoj vlasti. Mislim da je to prije svega važno za Hrvatsku kao zemlju u kojem zakoni moraju vrijediti ama baš za sve. Što se tiče ovog konkretnog slučaja, očito je da je župan bio pod utjecajem alkohola. Nažalost, čini se da su barem ovi lokalni policajci bili pod utjecajem politike kada su pokušali prikriti ono što se dogodilo. Nadam se da pravosuđe neće biti pod nikakvim utjecajem. I što reći, postoji prekršajna, kaznena, ali politička odgovornost, i nadam se da će se svo troje ustanoviti. Što vi kažete, samo još kratko, na ono sve ima ime i prezime i ne može se ga analizirati kada je riječ o dužnosnicima, političarima, lokalnim moćnicima koji mahom pripadaju nekoj stranci? Naravno da svakoga ko napravi takav tip prekršaja da ga treba sankcionirati, međutim u svakom slučaju ako je nositelj neko i političke funkcije, on ima i dodatnu odgovornost, jer ljudi ga nisu birali zapravo da radi ekscese i da izaziva materijalnu ili ne daj Bože nekakvu nesreću sa ljudskim žrtvama, međutim postoji svakako i politička odgovornost, ali ona je, kad gledamo naprosto frekvenciju onoga što se događa u Hrvatskoj, ona je nekako najučestalija kod ljudi koji obnašaju vlast u ime vladajućih stranke u Hrvatskoj. Mislim, ja bi se na mjestu kolega iz HDZ-a ipak zapitao zašto je to tako. Idemo dalje s temama. Vi na ovaj naš razgovor ste došli nakon sastanka sa kosovskim premijerom Kurtijem. Novosti o čemu ste razgovarali 18. ožujka, sastanak u Ohridu, važan sastanak koji je sad i povećalom same Europske unije. Pa da, Albin Kurti je premijer Republike Kosova, dakle države koja ovoga trenutka se nosi sa mnogim razvojnim problemima, i gospodin Kurti je ovdje u Europskom parlamentu nastojao predstaviti prije svega rad svoje vlade, a prošlo se gotovo pune dvije godine od kad je Albin Kurti preuzeo odgovornost za vladu Kosova, i doista ima impresivne rezultate od toga da je recimo odnos uvoza i izvoza se značajno poboljšao u korist kosovskog izvoza sa 1,9 na 1,6. Značajna su ulaganja prije svega u reformi školskog sustava, zdravstvenog sustava na Kosovu, a gospodin Kurti nam je osobito predstavio napore da poboljša uvjete života ne u gradovima, nego na selu, koje je doista suočeno sa brojnim razvojnim deficitima. Ali ono što je istakao, sve te uspjehe njegove vlade stalno se propitkuju u odnosu na ono što zapravo Europsku uniju najviše zanima, a to je koliko se napreduje u normalizaciji odnosa sa Srbijom, i duhovito je primijetio da sve ovo što on radi može doći u pitanje ako zadnji izvještaj recimo gospodina Lajčaka je nepovoljan, ili ako je povoljan onda automatski on dobiva i neke dodatne poene. Točno je, 18. na Ohridu će se dogoditi novi krug razgovora u posredovanju visokog predstavnika za zajedničku vanjsku sigurnosnu politiku gospodina Borela, i očekuje se zapravo nadogradnja onoga što se dogodilo u Briselu, a smatram da je riječ o najbitnijem iskoraku u tom procesu od kada on traje, dakle više od 10 godina. Gospodin Kurti nam je rekao da je on bio već tada spreman prihvatiti sam taj sporazum, ali srpski predsjednik to nije. Međutim, vidjet ćemo sad hoće li se to dogoditi u Ohridu. Meni se čini da je važno i za Europsku uniju da ona kao
nikad ranije u proteklih 10 godina polaže neku vrstu političke infrastrukture da se konačno različita otvorena pitanja na Zapadnom Balkanu, kako između država kao što je to slučaj Srbije i Kosovo, tako unutar država, zapravo na neki način riješe. Samo da podsjetim, Bosna i Hercegovina je dobila status kandidata, ali to je podrška građanima, ne toliko političarima, i ona je uslijedila tek nakon izbora u Bosni i Hercegovini, da ne bi političari s tim mahali prije izbora. Otvorili su se konačno pregovori između Sjeverne Makedonije i Albanije, i jednako tako treba kazati da je samo Kosovo podnijelo zahtjev za članstvom u Europskoj uniji. Dakle, postoje i dobre vijesti, ali to je prije svega zasluga promijenjenih geopolitičkih odnosa, odnosno agresije Rusije na Ukrajinu, puno više nego što je to, recimo, zasluga samih političara. Da, ono što je još važno reći u tom kontekstu Zapadnog Balkana, imamo i Crnu Goru. U nedjelju se održavaju predsjednički izbori, vi idete jasno tamo. Kakva su vaše očekivanja? Postoji mogućnost, naravno, da ovi predsjednički izbori budu u uvodu ranije parlamentarni? Pa prije svega riječ je o predsjedničkim izborima, regularnim predsjedničkim izborima koji se održavaju u izrazito polariziranoj političkoj klimi. Neki način reflektiraju ne samo političku, nego institucionalnu krizu u kojoj se Crna Gora nalazi već neko vrijeme. Možda najizrazitiji indikator te krize bila je kriza Ustavnog suda, koja je, evo, sada srećom izborima troje ustavnih sudaca otklonjena. Čeka se i poželjno da se izabere i sedmi sudac Ustavnog suda Crne Gore, da ne bi došlo do eventualno pat pozicije 3-3. I čini mi se da je to prava prilika da zapravo crnogorski građani se odrede prema političkoj ponudi koju predstavlja 7 kandidata za najviše mjesto u Crnoj Gori, dakle za predsjednicu ili predsjednika Crne Gore, i nakon toga će stvari biti, vjerujem, nešto jasnije, ali po mojoj ocjeni možda najbolji način da se razriješi sada već dugotrajna kronična kriza u Crnoj Gori su prijevremeni izbori za sastav Narodne skupštine. Da li će do toga doći? Očito ćemo vrlo brzo doznati. Evo, naprosto sutra 16. ističe rok kada zapravo crnogorski predsjednik, aktualni gospodin Milo Đukanović, ima priliku raspustiti Narodnu skupštinu po zakonu koji je doduše sam po sebi sumljive ustavnosti, ali o tome se mora prije svega odlučiti Ustavni sud Crne Gore. Da, pratimo pažljivo što se događa i u Crnoj Gori. Jutros Charles Michel, Ursula von der Leyen obratili su se zastupnici. Tema je jasno Ukrajina, treba nastaviti pomagati, kao što sam rekla i u uvodu, to jest taj moralni i geopolitički imperativ, naprosto nema drugog puta. Vojna pomoć i gospodarska pomoć čini se da se trebaju povećavati doslovno iz mjeseca u mjesec. Sigurno, Ukrajina bez financijske, gospodarske i vojne pomoći koja dolazi sa Zapada i Sjedinjenih Država, ali i iz Europske unije, sigurno ne bi uspijevala se ovako efikasno braniti od ruske agresije koja sad ulazi već i u drugu godinu. Međutim, rat ima ozbiljne posljedice i za samu Europsku uniju. Neki su zastupnici danas isticali da je i prije invazije u Europskoj uniji bilo nekih 30 miliona djece, recimo, koje žive tu negdje oko praga siromaštva, i ovaj rat koji je naravno donio i energetsko siromaštvo novo i neizvjesnosti prije svega za mnoga kućanstva u Europskoj uniji, sigurno ima svoju cijenu. Međutim, Europska unija je pokazala da može djelovati zajedno kada je vanjske okolnosti na to prinude. I čelnici Europske unije i Charles Michel i Ursula von der Leyen su iznijeli nekoliko zapravo prijedloga kako misle zapravo se suprotstaviti problemima s kojima se Europska unija suočava na toj globalnoj sceni. Evo, sutra će biti predstavljen zakon o nultoj emisiji ugljika, dakle nečega što predstavlja logičan nastavak tog zelenog plana, ali jednako tako predložit će se i zakon o kritičkim materijalima, o kojih današnje moderne tehnologije itekako ovise. I zvuči doista uznemirujuće da 97% magnezija ili 98% litija, koji su neophodni za automobilsku industriju mobitela, dolazi iz jednog izvora, to je Kina, i kao što je kazano, Kina je stvarnost, moramo je kao takvu prihvatiti, međutim ne smijemo se dovesti u jednu vrstu ovisnosti
ovisnosti o Kini, kao što je naravno Europa bila ovisna i o Rusiji kad je riječ o fosilnim gorivima. Charles Michel je kazao da su tri glavna pravca kretanja Europske unije koje žele zadržati i pojačati svoju opadajuću konkurentnost. To su ulaganja u inovacije, investicije i pojačati trgovinu. Zato što i statistički Europska unija zaostaje iza i Sjedinjenih Država i Kine. I to se vidi na kraju krajeva i po proizvodima, zar ne? Mislim, bilo je i o tome govor. Bilo je jasno puno govora, drugi napreduju zato što im je mnogo lakše donositi odluke. I Sjedinjene Američke Države i Kina naravno su zajedničke ili prave države, dok je Europska unija još uvijek zajednica država i procesi donošenja odluka su daleko kompliciraniji i tome će morati Europska unija razmišljati ukoliko želi negdje do sredine barem ovoga stoljeća popraviti prije svega svoje šanse da se nosi s onima koji odluke donose brzo. Međutim, da se može istaknuti primjer recimo zelenog vodika koji je zapravo primjer kako Europska unija doista može predvoditi te neke procese pa i donositi legislativu koja olakšava zapravo usvajanje tih naprednih tehnologija i sad je doista pitanje hoćemo li se afirmirati u razvoju proizvoda visoke tehnološke vrijednosti koji će onda preko naših trgovačkih sporazuma donositi dobit ili ćemo, kao što su neki upozoravali, razvijati industrije koje ipak ovoga trenutka se suočavaju sa, rekao bih, konkurencijom koja doista nudi neke nove proizvode koji će onda naravno biti prije svega u upotrebi u vremenima koji dolaze. Europska unija ovog trenutka ima, kažu, 14 različitih sporazuma o trgovanju sa različitim dijelovima svijeta koji su samo djelomično implementirani zbog različitih otpora na koje oni nailaze unutar same Europske unije. Primjer je Mercosura sa tržištem od preko 800 miliona ljudi koji nije još uvijek zapravo implementiran zbog različitih otpora unutar Europske unije. Sve to nešto što onda koči naprosto jačanje konkurentske sposobnosti Unije u ovim nikad ovako brzo mijenjajućim uvjetima poslovanja. Da. Svakako proizvodnju, industriju i život jasno nose ljudi. Europa treba radnu snagu, gotovo sve zemlje članice. Prije nego što ste vi dolazili, trajala je baš rasprava o migracijama i migrantskoj politici. Vidim da i lijevi i desni bi to nešto reformirali. Kakva u ovom trenutku uopće migrantska politika? Koplja se lome upravo na Giorgi Meloni, naravno i Italiji, tim brodolomima. S jedne strane kažu svi treba biti human, s druge strane legalne migracije, ali stvarnost je nešto potpuno drugačije. Vidimo to, nažalost, iz dana u dan. Da, zapravo ta vrsta nesposobnosti Europske unije da se već više od 10 godina dogovori o nekom zajedničkom pristupu migracijama, da donese novu generaciju zakona koji bi prije svega omogućili ljudima lakši ulazak u Europsku uniju, pogotovo onima koji žele živjeti i raditi ovdje. To govori zapravo o tome da nismo ovog trenutka sposobni riješiti možda neka od najključnijih problema koji se tiču naprosto kvalitete života u Europskoj uniji. Bilo je dosta rasprave danas i ujutro oko toga što napraviti i kako zapravo omogućiti zakonite migracije koje Europa treba, ali kako naprosto onemogućiti oni koji žele doći u Europsku uniju, a nema uvjeta za njihovo primanje. Pokazalo se da u slučaju Ukrajine ti se dogovori preko noći mogu zapravo postići i da se može i milijunski broj ljudi uspješno udomiti u Europskoj uniji. Postoje određeni mehanizmi koji onda omogućavaju integraciju, ali onda tu ne treba biti selektivan. Onda naprosto to treba omogućiti doista jednom broju ljudi koji kucaju na europska vrata, Europa ih treba i njima treba sigurno pružiti mogućnost da ovdje žive i rade, ali jednako tako treba osigurati europske granice da se to ne zloupotrebljava, treba se obračunavati, kao što je neko rekao, sa krijumčarima ljudi, a onima koji to mogu, žele i ispunjavaju uvjete osigurati dolazak u Europsku uniju. Činjenica je da u ovom trenutku, kao što ste i sami rekli, puno floskula, malo konkretnih poteza, zar ne? Da, zato što postoje ozbiljne političke razlike i različiti odnosi prema migracijama su izazvali ozbiljne političke potrese u prošlosti, nedavne prošlosti Europske unije, odnosno manipulacije podacima. Neki kažu da je i Brexit kao odluka legitimna na kraju krajeva građana Ujedinjenog Kraljevstva, da je ta vrsta političkog izjašnjavanja je bila na neki način stimulirana manipulacijama kada je riječ o samim migracijama. Dakle, evo, Europska unija ima još jedan ozbiljan stres test ispred sebe, jer o načinu njegovog rješavanja ovisi
puno toga, od gospodarstva do političke stabilnosti Europske unije i svega onoga što zapravo Europska unija mora riješiti. Nemojmo zaboraviti da je ona osigurala prosperitet stotinama milijuna ljudi razvijajući se zadnjih 70 godina. Bilo bi šteta da ostane negdje na pola puta, kao što to kritičari upozoravaju s pravom. Da. Evo još dva pitanja za kraj. Jedno se tiče Europske unije, drugo se tiče mjera u Hrvatskoj koje su predstavljene, a dio su naravno šire konteksta. Spekulacije da grupacija traže špicen kandidate, je li to točno? Za sad ovdje u mojoj grupaciji, naravno mogu govoriti samo o socijalistima i demokratima, ta vrsta rasprave nije još ni počela. Međutim, cijeli koncept, cijela ta ideja je na neki način pod ozbiljnim pritiskom, jer ona je 2014. prošla. Naprosto sjećamo se da je gospodin Juncker kao špicen kandidat Europskih pučana i to je zaista i postao nakon izbora, međutim to se već nije dogodilo u idućem ciklusu izbora za Europski parlament zbog otpora prije svega Europskog vijeća. Da li će se zapravo ponoviti 14. ili 19. ovoga trenutka teško je procijeniti, ali to je bilo ranije slavljeno kao jedan ozbiljan iskorak i demokratizacija i drugih institucija Europske unije, kao u ovom slučaju jer je riječ o komisiji. Tako da za sad dok se to ne dogodi, ovaj Europski parlament ostaje jedina politička institucija u arhipelagu tih europskih institucija u kojoj su zastupljeni direktno interesi europskih građana preko izabranih zastupnika. Da, a s obzirom na kontekst u kojem živimo, bit će ovo jedni vrlo zanimljivi izbori. Pitanje za kraj. Andrej Plenković predstavio je mjere. Naravno, svaka vlada se trudi sad ublažiti ovu situaciju u kojoj smo se svi zatekli. Naravno, vi ste i sami spominjali energetsko siromaštvo, inflacija je tu, evo baš gledam na francuskoj televiziji doslovno svaki prilog je o tome. Jutros kritičari kažu ne rješava probleme sustavno, dakle ne znam, linearno dizanje mirovina, rasterećenje plaća, porezno i dugoročno, nego se gasi požar i ide se sa subvencijama. Je li to pravi put? Što vi kažete? Pa vidim da se rasprava zapravo koncentrira na tome zašto je carsko meso zapravo pod redukcijom, odnosno zašto se štiti ta cijena. Neka druga. Pa znate, ja ću odgovoriti ovako, mnoge vlade u Europskoj uniji suočeni sa ozbiljnim padom standarda svojih građana su uvele neke carske mjere, jel? Pogotovo je tu poznata Njemačka bila koja je doista inaugurirala vrlo, vrlo obilne i opsežne mjere kojima se nastojalo spriječiti da se građani preko zime ne smrzavaju, odnosno da naravno mogu lakše plaćati svoje račune. I zapravo svaka država članica Europske unije reagira na tu vrstu izazova s obzirom koliko je pun proračun, odnosno kakve zapravo ona mjere može sebi dozvoliti. Pa i Hrvatska je očito tu posegnula za mjerama, vjerojatno i na tragu onog iskustva koje smo imali u koroni, koje je jasno također bilo traumatično za dobar dio građana, ali i biznisa u Hrvatskoj, i vjerojatno vlada nastoji kopirati samu sebe iz tog vremena. Koliko su te mjere sistemske, hoće li one zapravo promijeniti neku vrstu osjećaja da se u Hrvatskoj može bolje poslovati, da se zapravo može manje neizvjesno živjeti, ostaje da se vidi. Naravno, pitanje koliko će one trajati, koliko zapravo vlada može izdržati, ali sigurno da one same po sebe neće dovesti do nekih revolucionarnih promjena dok se god ne radikalnije ne promijene uvjeti poslovanja i načina života u Hrvatskoj. Gospodine Picula, hvala na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Evo, čuli ste razgovor s eurozastupnikom Toninom Piculom. Domagoj je, kao što si rekao, lijepo na početku, cijeli je niz tema i naravno sve su teške. Kad se slušaju ove rasprave, vidi se da Europska unija ima doista cijeli niz problema koje mora riješiti, neke prisiljena rješavati, kao recimo ova energetska tranzicija, obnovljivi izvori energije. Kriza je šansa, kažu ovdje u Europskom parlamentu. Vidjet ćemo naravno i kada je riječ o Zapadnom Balkanu i o nekim drugim izazovima, kao što su na primjer migracije, to da žene i djeca bez obzira na politike doslovno se utapaju i da uopće se vodi priča o tome kako pomoći i treba li pomoći, 2023. je stvarno nedopustivo. Hvala ti Nina za sada. Nina Kljenak uživo iz Strasbura sa eurozastupnikom gospodinom Piculom.